Nadam se da će vam večeras biti interesantno, da ćete poći kući sa nekim novim odlukama u životu. Znate da je ovo jedna od predigra ciklusa Ja prvo lice množine, edukativnih seminara, predavanja koje ćemo držati, odnosno koje ću držati sa svojim gostima 2 puta mesečno, počeo od januara meseca 2018. godine. U svakom slučaju, dobrodošli na još jedno druženje sa dr. Nikom, pa bih zamolio jednu od mojih gošći večeras da nas uvede u raspoloženje svojom svirkom. Hvala najlepše. Hvala Mileni. Milena je jedna od mojih večerašnjih gošći. Imam takođe razlog više da objasnim naziv današnje teme. Nadam se da će vam biti jasno dok završim večerašnju priču zašto sam nazvao temu Sve je komunikacija, komunikacija je sve. Zato što ćemo danas pričati o komunikaciji iz različitih aspekata, uglova, tako da nemojte zameriti, ali smo se maksimalno trudili da pripremimo opšti doživljaj koji će vam pomoći da sagledate komunikaciju na neki drugi način, jer u krajnjoj liniji, ja se iskreno nadam da i večeras kao i pre mesec dana ćete odavde otići malo drugačiji. Pretpostavljam da ćete mi zavideti zato što ću ja najviše profitirati činjenicom da iz vaših očiju i vaših reakcija, vaših pitanja i komentara ću naučiti puno. Čovjek se uči dok je živ, a živ je dok uči, tako da još jednom dobrodošli na druženje u kojem će mi večeras pomoći moja dugogodišnja drugarica Sonja Stipić. Obzirom da smo naumili da u buduće mogu i naši sugrađani koji imaju problema sa sluhom, da prisustvuju, da i oni uživaju u ovim predavanjima. Evo, Milica Maglovski je večeras ovde, da nam malo demonstrira znakovni jezik, pošto je ona prevodila za znakovni jezik, poznata vam je sa televizije, sa skupova i tako dalje. Pa evo, još jedna dimenzija komunikacije tu. I naravno, večeras nisam ja jedini koji lupeta ovde, moj drug Uroš Ećerov je tu da doprinese sa svojim ritam sekcijama. Večeras, kao i prošlog meseca, vaš domaćin, dr. Nik. Šta reći o njemu? Sa više života, u jednom od života je bio lekar, večeras stoji pred vama u sasvim drugoj funkciji, na ime 20 i kusur godina se bavim ovim čime se sada bavim, primenjenom psihologijom, profesor sam i komunikologije, tako da večeras vam se obraćam u tom svojstvu i moram priznati da sam večeras izuzetno dirnut zato što od mojih 7 dece, evo 4 u auditorijumu, u rasponu od 38 do 4 godine uzrasta, tako da... Evo, zahvaljujući njima ja imam i onaj deo parališuće treme koje inače nemam, obično me Aleksa i ekipa, ova mlađa, najavljuje, međutim večeras ćemo to preskočiti obzirom da bi trebalo da se uklopimo neki sat, sat i 15 minuta. Radio sam kao trener, radim još uvek u mnogim firmama, u mnogim mrežama, u mnogim klasičnim firmama, opšio sam puno zemalja, a kažem, na našem jeziku, na jeziku Balkana, do sada 11 knjiga iz ovog čime se bavim, ne računajući udžbenike, gde između ostalog, evo tu su i moje kolege sa fakulteta na kojem sam radio dok nisam otišao u penziju, i udžbenici iz komunikologije i tako dalje. Ono što volim o sebi da kažem, to je da sam ja učitelj. Učitelj se pojavi onda kada je učenik spreman. Iskreno se nadam da činjenica da ste došli u ovolikom broju govori u prilog tome da ste spremni večeras, da se malo posvetite sebi. Prošli put sam rekao, možda niste znali statistiku, a tamo na onoj slici baš broj 7, da u proseku čovek samo 7 minuta dnevno se bavi sobom, i to ne mislim na fiziologiju i na one rutine, već pitanjima ko sam, šta sam, čemu težim, ne samo od čega bežim i tako dalje. Tako da biti učitelj za mene je životna misija, učiteljovanje, neko to drugačije zove, ima ovde i mojih bivših džudista, oni kažu i obraćaju mi se sa sanse. U svakom slučaju ja sam učitelj i volim da na početku svakog svog predavanja, poput Katone koji je uvek govorio, sećate se u Senatu, da treba Kartaginu razoriti, ja volim da počnem sa citatom Erika Hofera koji kaže da budućnost pripada upravo ljudima kao što ste vi, ljudima koji su spremni stalno da rade na sebi i da na taj način obezbeđuju sebi savremenost sa vremenom u kome žive, u uslovima u kojima ja to kao čovek sa reke, čovek tu sa Libana i Dunava, volim da pojednostavim, da kažem da je život plivanja uz maticu, da ako prestaneš da plivaš ne ostaješ na mestu na kome si zatečen, već te matica nosi, potapa i tako dalje. U svakom slučaju, danas se bavimo komunikacijom, gde je upravo ta umetnost komuniciranja sa ljudima, namerno kažem umetnost zato što je to izazov. Znate, ako hoćete da budete hronično nesretni, onda budete perfekcionista. Ako hoćete da budete sretni, da budete stvarno na tom životnom putu razvoja i menjanja, napredovanja, da ne bi regredirali, potrebno je da težite savršenstvu, svesni da ga nećete dostići, obzirom da je ljudski vek ograničen. Ja bih samo molio, pošto vas ima da stojite, a momci, molim vas, obezbedite neke stolice, ima ih na terasi, evo ima i ovde nešto slobodnih, da ove dame ne stoje, jer onda ja imam problem griže savesti. No, u svakom slučaju, merilo kojim se meri čovekov vek je de facto njegova sposobnost komuniciranja i možete biti najpametniji ljudi na svetu, možete biti genijalci ako niste u stanju to da ispoljite, a nažalost svedoci smo toga veoma često, onda sve to je potpuno nebitno. Ok, ako bi vas pitao šta je komunikacija, šta biste mi rekli? Šta je komunikacija? Ove štreberi što uče unapred, pa sad viču odmah, a? To su ovi što su jedno 7-8 godina po mojim školama, onda sednu prve redove i vataju kao beleške. Možete misliti, kad neko 7 godina, 8 godina nešto uči i do sad nije naučio, pa taj nikad neće naučiti. No, u svakom slučaju, kada pričamo o komunikaciji, svi ćemo se složiti da je komunikacija razmena nekih sadržaja, nekih informacija, nekih emocija i tako dalje. Međutim, retko ko će onako na prvu loptu reći da je komunikacija razmena energija. I činjenica je da ta razmena energija, ako je tako i shvatimo i plasiramo u komunikaciju, a pri tome verbalne, neverbalne delove te komunikacije, pomoćna sredstva u komunikaciji i slično iskoristimo samo kao nosioce te energije, onda će nam biti jasno koje su polja našeg širenja, naše spoznaje, jer nažalost većina ljudi se vrti u tome što zna da zna i zna da ne zna. Ono što je beskrajno prostranstvo širenja svakog od nas u intelektualnom, emotivnom, duhovnom smislu i tako dalje je upravo ono što ni ne znamo da ne znamo, a ideal je dostići četvrti nivo, a to je da imamo nivo nesvesnog znanja, odnosno da ni ne znamo da znamo, odnosno da to do te mere postane deo našeg ponašanja, naše ličnosti, da de facto ga doživljavamo kao nešto što je urođeno, iako ne rađaju se genijalci, rađaju se bebe, ne rađaju se glupaci, nego ih zaglupi život i tako dalje i tako dalje. Komuniciramo na najrazličitije načine, verbalno, neverbalno. Komuniciramo izgledom, pakovanjem, ambijentom, kontekstom, komuniciramo pomoćnim sredstvima, raznim tehnikama, tehnologijama, komuniciramo individualno, komuniciramo javno, komuniciramo tako što to jedan na jedan ubeđujemo nekoga nešto ili jedan na više vršimo uticaj. U svakom slučaju komuniciramo na najrazličitije načine i otuda večera sam zamolio prijatelje da pomognu u realizaciji ovog predavanja, a opet s druge strane vidite da ta komunikacija podrazumeva i nešto svašta, od toga kako izgledamo, preko toga u kakvom smo raspoloženju, do toga u koje svetlo gledamo. Znate i sami da postoje i hromatoterapije, postoje i komunikacije mirisima i koliko puta vam se desilo da vas zaintrigira neki čovek ili neka žena i da onda, mada nisam nikad u kontekstu srpskog jezika razumeo semantički kakva je razlika, kao ljudi i žene, kao žene nisu ljudi, izvinjam se za digresiju, ali mi nekako to teško pada. U svakom slučaju, desi vam se da vam neko skrene pažnju, ne znate zašto. Prođete pored nekog na ulici i onda zdravi, pravi, matori, ljubazni, lepo vaspitani ljudi, pa se okrenete za nekim. Komuniciramo i tim feromonima, komuniciramo na razne načine i ja ću vam večeras, kažem uz pomoć mojih prijatelja, malo demonstrirati neke aspekte te komunikacije. U svakom slučaju, večerašnja priča će biti između ostalog oslonjena i bazirana na najtežoj, najkomplikovanoj komunikaciji koja postoji, a to je komunikacija sa samim sobom. Kad bi mi mogli dogovoriti sami sa sobom, to bi sve išlo lako. Međutim, to je ona varijanta, sad neću ni kako ja hoću, ne znam šta hoću do duše, ali hoću odmah i naravno takav jedan kontekst nam onda komplikuje i komunikaciju sa svakim drugim, što nas navodi na ono što sam rekao prošli put kad sam pričao na temu sreće, da u krajnjoj liniji ko ne valja sebi ne može da valja drugima i obrnuto, ko ima šta da ponudi, ima šta da da, onda je u onoj biblijskoj poziciji gde Biblija kaže ruka dajućega ne oskudeva. Veština komuniciranja sa ljudima, rekao sam, je osnova svega. Dobri komunikatori imaju i skladne porodice, dobri komunikatori su i uspešniji u poslu, bolje pozicionirani u društvu i u krajnjoj liniji jednostavnije, ako ne brže i ekonomičnije, ono jednostavnije se penju onom lestvicom motivacije i onoga čemu teži svaki normalan čovek, a to je nesvesno do duše, ali teži svako od nas samo aktualizaciji. Teži tome da bude prepoznat kao neko i nešto, da bude poseban, da tu svoju posebnost manifestuje, jedino što većina ljudi nisu dovoljno aktivni, proaktivni, nisu spremni da plate cenu posebnosti, jer biti poseban znači biti na neki način eksponiran, biti eksponiran znači na neki način biti i žigosan od većine koja nije takva i naravno treba odoleti toj mediokritetskoj gravitaciji. Što se tiče same komunikacije, ja bih vas molio odmah u startu da obratite pažnju na ovaj odnos, gde je 20% verbalna, a 80% neverbalna komunikacija. Zašto? Pa zato što nije to slučajno. 80% naše ličnosti ugrubo je naša podsvest, a 20% je procenata svest. Mi svesno registrujemo verbalnu komunikaciju. Mi nesvesno upijamo u sebe, najčešće nesvesno, neverbalnu komunikaciju. I eto odmah odgovora na pitanje kako to da nekoga prvi put u životu vidimo pa nam je simpatičan ili nekoga prvi put sretnemo pa nam je antipatičan, a kada onda malo osvestimo tu svoju nesvesnu percepciju, onda dođemo do zaključka da je to zato što nas asocira na nešto, asocira nas na nekoga, na neku neprijatnu situaciju, nešto od čega naša podsvest želi da se udalji. Opet, s druge strane, ono što je takođe interesantno to je da veoma mali procenat komunikacije predstavljaju reči. Međutim, nemojte da upadnete u grešku pa da pomislite da zato što je to svega nekih 7%, da su reči nebitne. To bi bilo podjednako loše kao reći da je 3% džambo džeta kokpit i da samim tim nije bitan i da možda bude avion džambo džet bez kokpita. Ono što je pakovanje, ono što nam stavlja komunikaciju u ulogu one biserne školjke, to je ono šta se dešava sa tim rečima. Šta se oko tih reči plete? To je priča o glasu, to je priča o telu, o neverbalnoj komunikaciji, o stavu, o ponašanju, gestikulaciji, mimici i svemu ostalo. Što se tiče komunikacijskog procesa, mislim da ću vam najjednostavnije tu relaciju pošiljalac, primalac, sadržaj, forma, kanal, kontekst i tako dalje, da ću vam najjednostavnije objasniti na primjeru pisma. Ako želite da pošaljete nekom pismo, prvo morate imati neku potrebu, neku želju, neki cilj, zatim morate to formulisati, morate adresirati, prilagoditi tako da kada to kanalom kojim šaljete stigne do onoga koje je primao, da on to kad raspakuje, otvori, da može da pročita, da vidi šta je to, da shvati s kojom namerom ste vi to uradili i naravno da onda shvati šta će s tim da uradi. Činjenica je da vađenje iz konteksta je nešto na čemu počiva jedan od ozbiljnih zakona medija, zakonomernost koja kaže da je vrednost informacije tim veća što je verovatnoća manja, pa otuda imate vađenje iz konteksta kao način manipulisanja, individualno ili javnim mnjenjem. Sjećate se u vreme dok se general Mladić krio, da ste često mogli vidjeti naslove, kaže, ne znam, obesio se Mladić, skriva se, ne znam, koji Mladić i tako dalje, gde je to vađeno iz konteksta. Malo što sam baš pričao, svojevremeno dok sam radio kao sudski veštak i išao po sudovima po Vojvodini, sam svratio u jedno mesto gde neka ekipa mojih poznanika je svirala i svratio sam da ja čujem kako to izgleda na licu mesta, kako izgleda u seoskoj kafani. Ulazim, dim. Ne vidi se ništa. Malo se oslonim na njuh. Po njuhu ovde malo klor se oseti, bit će da tamo ipak WC-a ne kuhinja, tamo miriše luk i roštilj, bit će da je muzika između. Nekako nađem ja muziku, u onom žamoru se ništa ne čuje i kažem, baš šteta, ja došao da vas čujem. I odjedanput, jedan od njih uzima mikrofon i onako umilnim glasom kaže, a sada posebna želja, obesi se. Pošto je prisutni u kafani su bili muškarci, možete zamisliti da je nastupio tajac, automatski, trenutni tajac. Kreće foršpil, kreće muzika i kreće tekst. Tekst koji kaže, recimo, meni kaže tata, obesi se sine, curi oko vrata. Samo je izvučen iz konteksta te obesi se. Znači, kontekst je također bitan. U kom kontekstu šta govorimo? S kojom porukom? I tako dalje. Time ćemo se malo baviti. Naravno da komunikacija zavisi i od upotrebljenih reči, upotrebi i od znakova neverbalne komunikacije koja prati to, zatim iskustva u komuniciranju. Naravno da je s jedne strane lakše nekome ko je naviknut da bude komunikator, ali opet izmenjeni uslovi komuniciranja su nešto što i tekako može da vas onda hendikepira. Ali tu imamo naviku i tu imamo paradigmu kao i drugde. Držao se jedno predavanje, jedan veliki skup u Barceloni je bio i mimo svog običaja, jer iskusni ljudi, prezenteri, predavači, oni ne slušaju druge. Prate temu, ali gledaju da ne slušaju zato što onda im to odvuče pažnju. Preporuka je da se osamiš, da vizualizuješ i tako da. Međutim, interesuje me tehnika, tehnologija, zato što je onih koji je predavao pre mene sa iPada upravljao vizualnim i ostalim multimedijskim efektima i onda sam ja bio iza scene za onim pultom, sa tehničarom. I odjedan put vidim auditorijum gde jedno 1500-2000 ljudi, podeljen parter na 3 bloka, jedan put vidim aplauz, vidi se, čuje se, međutim, ovo levo krilo, par stotina ljudi, gde nisam video prevodioca, poput naše Milice, kako su tapšali, ovako. Zato što za njih je to simbol, jel da, aplauza. No, u svakom slučaju, ima razlog zbog koga to pričam i naravno, pitanje percepcije, odnosno shvatanje, interpretacije, jer ništa nema značenje dok mu mi ne damo značenje. E sad, naravno da onda iskustvo, šta znači i tako dalje, je i tekako bitno. Znate, došao Lala, vratio se u selo sa poljoprivrednog sajma u Novom Sadu i došao sa modricom ispod oka. I otišao u Bircuz i sad ga naravno ovi zadirkuju, kaže, šta je bilo, kaže, smo bili nevaljali, smo fasovali, kaže, to nemojte grešiti dušu, kaže, to je meni od slanika. Kaže, kako od slanika? Kaže, lepo. Kaže, odem ja u Vojvodinu, naručim, kaže, belu čorbu, međutim nije bila dovoljno slana. Kaže, ja da posolim, ono vraga, ne može, kaže, osoliti, zdudala se so, nisu stavili pirinač u slanik i tako dalje, i ja jedva uspem nekako da osolim. Kaže, nalezi vraže, kaže, samo što sam ja ručao, mađi par sedne preko puta, kaže, vidim ja, ona žena se pati sa slanikom, ja njoj kškš. Onda je njen deran loše shvatio, kaže. No, u svakom slučaju, znači, iskustvo komunikacije je također bitno u komunikacijskom procesu. Rekli smo da su reči jedne od značajnih nosilaca komuniciranja. Čovjek komunicira rečima, čovjek može da se smeje, čovjek može da izađe iz sebe duhovno i da samosvešću se isprojektuje u sebe, da sad zamislite da sedite tamo negde u ćošku i da gledate na sebe kako slušate mene. To može samo čovjek može da dodirne palcem preostale 4 prsta. Ali te reči i to kako deluju na čovjeka je nešto što naravno koristimo svakodnevno, nismo ni svesni kakvu snagu imaju i mislimo da je puka metafora kazivanje ubi me teška reč. Evo sad ću ja zamoliti moju Sonju da nam to demonstrira na 2 ekstremna primjera. Izvoli. Dva suprotna primjera. Jedno je tuga, drugo je radost ili ako hoćete nešto ne radosno, nego prosto komedija. Prvo ćemo naravno ono što je tužno, ovo je bar meni jako tužno. Ovo je Mika Antić i pesma se zove Balada. Od svih si devojaka bila tiša, zbunjena, sama, neprimetna, bleda. Eh, zašto nisi bar porasla viša, bar viša samo za pola pedlja. Jedne noći udarala kiša tako krvnički, ko čuvari reda. Eh, zašto nisi bar porasla viša, bar viša samo za pola pedlja. Jer kad si se o drvo kraj vrata obesila jednom usvitanja seda, između bosih nogu i blata bilo je razmaka samo pola pedlja. A sad, ovo bi ja malo da ustanem možda... Naravno. Ne mogu tužno možete govoriti ovako iz svedenog stanja, ako hoću malo da vas zabavim, da čujemo šta je to suprug. Suprug je oženjen muškarac, je li tako? Koji dozvolu da se ženi dobio od svoje majke, ali nekad njoj dosadi. Oduženi se, sida, nemoj, pa ne moraš se ti žrtvovati za mene, pa ti moraš imati svoj život, jel da je onda tog kilavog i nesposobnog sina predaje u ruke budućoj pačenici. Pa ne pričamo to o tvoj mami. Evo kada nastaju razlike. Ako je supruga ovako mnogo stariji od žene, onda kaže, o, pa on je uvek obarao mlade ženske. Ako je ona samo godinu dana starija od njega, matora je, brate, mačina. Ako je on sedma, savršeno mu stoji, savršeno i karakter dobio. Ako je ona seda, žešta je baba propala. Ako suprug mnogo jede, on je naravno prefini sladokusac, a ona ako jede mnogo, onda je ona poždrljiva. Kad se ona nađe sa prijateljicama negde, Ona je naravno ogovara, nego šta rade, nego ogovara, a on kad se nađe sa prijateljima, on intelektualno razgovara. Kad žena napuni 40, polovnjača, a on nikad bolje nije izgledao. A kad žena napuni 50, kaže konzerva, istekao je rok trajanja. Znate šta, vrlina loših muškaraca je u tome što bi mogli biti još gori, a nisu. A mana dobrih muževa je u tome što bi mogli biti još bolji, ali neće. Sad, mladi bi hteli ono što stariji imaju, a stariji bi hteli ono što mladi mogu. E, ali ne može se jedno i drugo, jer prvo se može, a onda se samo ima. I zato, dragi moji muškarci, ako ne znate šta vam je, vi pogledajte gde vam je. Pa ako ga ne nađe, pa to vam je. Hvala Sonji. To je Radoviću, a? Da, Duško Radović. Hvala Duško Radoviću, koji je rekao, kad god vidite da deca počinju da liče na vas, odmah ih tucite. Ali to je bilo pre ovog zakona. No, dobro, u svakom slučaju, komunikacijski proces vam je pretpostavljen. Ja sam, vratit ćemo se na to onda kada bude intrapersonalna komunikacija, u pitanju komunikacija sa samim sobom. Što se tiče percepcije, veoma je bitno da shvatimo koliki je udeo čega u komunikaciji, gde sluh te reči, taj ritam, ta melodika, ta intonacija su nešto što je samo četvrtina naše percepcije. Vid i naravno dodir zauzimaju još značajnije mesto. Međutim, ono što ja volim da kažem i zbog čega sam i rekao da ću ja najviše profitirati večeras, to je da kada nešto radiš, kada nešto čitaš, učiš, kada komuniciraš, imajući na umu da ćeš to prenositi dalje, da ćeš učiteljovati, onda to postane neki suštinski deo tebe, postane neki integrativni deo tvog života. Što se tiče verbalnih kanala, tu su jezik sa rečima i gramatičkim pravilima, iako sam veoma tužan što se to sve češće zaboravlja, pa ćete čuti da u današnjoj novini je bilo to i to, onda kad kažem ćerki donesi mi čistu gaću, ona kaže tata ti si blesav, ti ne znaš da pričaš. To što većina ljudi priča na 3-4 padeža ne znači da ne postoji 7 i tako dalje i tako dalje. I naravno, tu je govorenje, naglašavanje i svi elementi koji doprinose razumljivosti, koji doprinose činjenici da neki ljudi ostavljaju dubok trag u komunikaciji našim životima, za razliku od drugih ljudi koji pričaju isto ili pričaju možda i interesantnije i bolje što se tiče sadržaja, ali im je forma nakaradna, forma diktira naše isključenja. Nažalost, kad vas neko ne gleda, to vidite, ali kad vas ne sluša, to ne možete da vidite, zato što klima glavom, vi mislite odobrava, on parkinsonizam i tako dalje. No, u svakom slučaju, kako šta reći, evo, tu nam je iz prve ruke Sonja, pa da čujemo, znači, kako reći, zavisno od intonacije, dikcije i tako dalje, kako tempom, kako, evo, bilo šta, bilo koju rečenicu, konstataciju, pa nam malo to izvrti. Sad mi nešto drugo pala napred onak što sam smislila. Znate da postoje epska narodna pesma naša, koja često počinje sa Bože mili, čuda velikoga i tako. I sad, naravno, ima pesama koje su svatovske, ima koje su tužne, kao Smrt majke Jugovića, koja takođe počinje sa mili Bože, čuda velikoga. Dakle, kad bi počela pesmu koja se zove Ženidba Milić Barjaktare, ja bih rekla, mili Bože, čuda velikoga. A kad bi počela pesmu Smrt Majke Jugovića, onda ide mili Bože, čuda velikoga. U intonaciji, dakle, razlikujemo u kom tonu će dalje ići priča. Dakle, ili kažeš sviraj mi onu tvoju čudnu pesmu, ili kažeš sviraj mi onu tvoju čudnu pesmu. Dakle, to je intonacija. Tako? Ti sad ćutiš, a treba da kažeš dikcije, jel' ne? Treba da kažeš dikcijima, mislim, sviramo onu tvoju čudnu pesmu. Mislim, dikcija je dosta važna, tako za... Dobro, Sonja je samo 1000 i kusur predstava odigrala u životu, pa joj treba neko da joj kaže šta da radi. Dakle, dikcija da je razgovetno, da se trudite da znate č, ć, ž, š, da budu slova čista. Sve se to da naučiti. Dakle, dikcije sviraj mi onu tvoju čudnu pesmu. Dalje neću. Onda šta kažeš? Tempo. Može biti sviraj mi onu tvoju čudnu pesmu. To je malo razvučeno. Ili sviraj mi onu tvoju čudnu pesmu. Ili sviraj mi onu tvoju čudnu pesmu. To je, recimo, malo stakato, jel da? Glasnoća također je vrlo bitna. Sviraj mi onu tvoju čudnu pesmu. To malo vuče na nešto intimnije. Sviraj mi onu tvoju čudnu pesmu, da li je strašno. Razgovetnost je to, znate, profesorska deformacija. Sviraj mi onu tvoju čudnu pesmu. Evo. I naravno imamo i razne lokalizme. Ima neko iz Subotice ovde? Ima nekog iz Subotice? Šta kaže? Nećete kafu? Doći ćeš kod mene. Znate kad je Lala otišao u 63. padobransku? Prvi skok. Kaže, vidiš, ovo samo držiš tu, odbrojiš do 9, povučeš, otvorit će se sam padobran, nemaš problem. Gledaju, iskočio Lala i ko kamen. Pada, tras. U kampanjolu, pravac tamo da ga pokupe. Međutim, on pao na plast sena. Sedi, drži kuku i viče 6. No, hvala ti veliko. Retko kad se kajemo što smo govorili premalo, ali vrlo često što smo govorili previše. Imamo mi podsjetnik, nosimo ga na glavi, ali nažalost zaboravljamo često. 2 oka, 2 uha, 1 usta. Kaži, kad imaš šta da kažeš, upijaj, jer to je jedini način da napravimo briljant od sebe. Sećate se, prošli put da sam rekao, mi smo rođeni šampioni. Mi smo rođeni šampioni. Nastali od najboljeg što su roditelji imali. Od onog što niti je bio plav, ni kovrđav, ni dvometraš, niti je imao najveći bankovni račun, već je bio najsnaležljiviji među 300 miliona sličnih. Ali da bi obrusili taj naš život i taj dijamant pretvorili u briljant, moramo, tvrdim, moramo da se trudimo, moramo da učimo, da radimo i tako dalje, pa između ostalog i da shvatimo da nismo tu da budemo samo reproduktori, već da budemo i kreativci, jer život je ili izazovna avantura ili ništa. Gospodari smo samo svojih neizgovorenih reči. Nažalost, većina ljudi to ne shvata. Onda kada to pustimo u etar, kada pređe granicu naših zuba, onda to postaje opšte dobro, gde se sa dobrim ili lošim namerama interpretira kako se interpretira, gde se menja kontekst, menja ambijent, menjaju energije, naboji i tako dalje. I otuda volim da kažem da sam ja lično saglasan s tim da više vredi onaj koji ume da sluša nego onaj što govori. Koliko puta ste čuli za nekoga ili neku, kaže on ili ona, puno priča. Sumnjam da ste nekad čuli za nekog, kaže on puno sluša. ona puno sluša. No, ti neverbalni kanali, ta neverbalnost koja je 80% naše komunikacije, su veoma značajni. I na jednom od budućih predavanja ćemo se detaljno baviti time ako vas bude interesovalo, zato što ta neverbalna interakcija može itekako da bude značajna, pre svega kao nosilac komunikacije, a povratno i kao induktor, verovali ili ne, toga šta neko će da misli i kako će da se ponaša, gde psihološkim preuzimanjem navodimo ljude praktično da se neverbalno ponašaju kao da su naš lik u ogledalu. Tako da tu imamo od kontakta očima, gde znate da dete koje se vrpolji ili vi koji ste prosvetni radnici, učenik u razredu i tako dalje, ako fiksirate ga pogledom, i ako nastavite dovoljno dugo da ga fiksirate, će prestati da radi tu radnju koju radi. Oči su direktne ekstinkcije mozga. Samim tim oni su najbolji transmiteri naših energija. U varijanti u kojoj ako neko gledate u oči, vi neposredno delujete na njega. On vam je u energetskom polju. Naravno, ako švrlja očima, ako mnogo trepće i tako dalje, onda to baš nije jednostavno, ali učit ćemo i to kako da zakucate pogled u koren nečijeg nosa i da onda apsolutno ste u kontroli, jer naše su oči toliko blizu, tih 6-7 cm, da apsolutno ne može da oceni da li ga gledamo u oči ili ga gledamo u koren nosa. Isto kao što ja kad gledam kolegu koji sedi ovde, sada iza njega, svi u ovom trouglu imaju utisak da baš njih gledam. Ali o tom potom. Zatim govor tela, držanje tela, sinhronizacija tela, našeg jezika gestova i onoga što govorimo. Što naravno nije sve jedno ako pričamo nekom na blizu, pa je onda zemlja okrugla, pa postoji nešto levo, desno i tako dalje, ili ako je to na skupu, a pogotovo ne onda kada s jedne strane ste pred hiljadama ljudi koji vas vide negde u daljini, a opet s druge strane vas zoomira kamera i prikazuje na video bimu gde se vidi svaki miteser na vašem licu. Zatim pakovanje, način kako se ponašate. Sve su to stvari koje suštinski deluju. Međutim, sve počinje prvim utiskom. Prvi utisak je nešto što nema popravni. Ne postoji druga šansa za prvi utisak. I zato je veoma bitno da u komunikaciji znate kakav utisak želite da ostavite i da stvarno to i uradite tako što ćete taj prvi utisak pripremiti na adekvatan način. Većina ljudi napravi klasičnu grešku gde kao ja sam cool, ja sam običan, želim da budem prirodan i tako dalje i onda krene iz niske intonacije. I onda bude doživljen kao dripac, bude doživljen kao nekompetentan, neozbiljan i tako dalje. I onda ogromnu energiju mora da potroši da podigne nivo percepcije zato što smo već zakucani tim prvim utiskom. Gde mi razvrstavamo ljude u 16 tipova i podtipova onog trenutka kad ga vidimo. U prvi 15-20 sekundi. I naravno, taj vizualni doživljaj ima razne elemente. Pri čemu harizma, iako znači dar u prevodu, nije nešto što se donosi na svet. To je nešto što se razvija, nešto što se uči, nešto što se ume. Što se tiče šarma, nije mi bilo jasno još u školi. Bilo je nekih spadala, bilo je nekih momaka koji apsolutno nisu bili dobri đaci. Ali sve je prolazilo kod nekih nastavnika kad oni urade. Zašto bi mi drugi dobijali u kore? I onda sam mnogo godina kasnije shvatio da su oni prosto bili šarmantni. I onda sam tragao za tim šta bi ja mogao sebi da kažem kao etalon šarma, pa da ja razumem šta je šarma. I onda sam shvatio, šarmantna osoba je ono što dobije i postiže nešto još pre nego što je krenula, pre nego što je tražila. Kažu da li je to moguće? Pa moguće je ako shvatimo komunikativnost i komunikaciju kao skup energetskih razmena, gde prilagođavanja, pričat ću malo o emocijnoj inteligenciji, upravo tome i doprinosi. Zatim, opšti izgled, gestovi, držanje tela, mimika, grimase. Koliko puta vam se desilo u životu da ste napravili neku grešku u životnim koracima u komunikaciji samo činjenicom da ste dopustili da vam prave emocije izbiju na mimiku, da vam izbiju na grimasu, da izbiju na neki pokret tela i tako dalje, gde ste tobože deci pričali nešto veselo, a onda je neka senka preletela preko vašeg lica, I ta senka, ta emocija, ta manifestacija je ostavila daleko dublji trag nego sve reči koje ste upotrebili. I naravno, disanje. Kompetentnost čoveka, opšta ili specifična, se meri po puno podsvesnih, sublimalnih elemenata kojih nismo svesni. Gde ako hoćemo da sudimo nekom ili da analiziramo zašto nam ne deluje dovoljno kompetentno, dovoljno stručno, dovoljno ozbiljno i tako dalje, ako to razgolitimo, na kraju bi možda shvatili da je to zato što se ponaša ko mala juca što na stolici muca, pa ja sam mala pa sam pala, pa nažalost, sve su to tehnike koje se uče. Nažalost, ne učimo ih kad treba, a posle nas je sramota da učimo kada dođemo u te najbolje godine, jer tako beše muške godine najbolje, jel da? Dobro? Vi ste uvek u najbolje godine. Apsolutno, pa ja pogotovo, bolje ne mogu imati da hoću. No, u svakom slučaju, da malo vidimo, da iskoristimo Sonjino prisustvo, da vidimo i neki klaster, neki skup neverbalnih ponašanja. Da vidimo, da budeš malo besna ili da budeš malo... Kad sam rekao, ajde budi malo zavodljiva, ona kaže iju. Da je u ovim godinama, da. Pa što si u ovim godinama biti zavodljiv, mislim. Evo, na primer, dosada koju prepoznajemo svi od prilike. Niko, ovo se ne odnosi na tvoje predavanje. Ovo su ilustracije. Radost. Radost obično vidimo u tuđim očima. I mi kad smo radosni ne vidimo svoje oči ili naše oči sijaju i nekako su sužene, nasmešeni smo. Neka energija iz vas izvire, je li tako? To je prilike to. Ti vidiš ljude koji su uvek raspoloženi i ja se na te ljude lepim. Jer mi treba njihova dobra i pozitivna energija. Šta smo rekli? Aha, kaže, izazovnost i provokativnost. Sad ja baš da budem izazovna, ali može žena da bude nevaljala u nekom ponašanju. Ne znam koliko je ovo izazovno u mojim godinama. Ali ipak... Evo, rečima bi možda nekog izazvala, tako. Ali ipak vidite, ono što kaže, što je Sonji milo, to i se i snilo, jel da? Ja kad sam rekao izazovno, ja sam dao jedan potpuno drugačiji primer. Primer je bio šaje... Ne, to ti stvarno potrebno snilo. Šaje! Šaje! No. Ide jedan naš komšija sa riblje pijace i nosi lubenicu. I pita ga jedan koji je tu negde moja generacija, pa još nije otkrio da telefoni pokazuju i vreme, nego koristi telefon za telefoniranje i pita ga koliko ima sati. Ja kao, ćete mi predržati lubenicu? Jer pojma nemam. Ok. Vrednost onoga što komuniciramo nije u tome šta govorimo, nego, brate mili, kako nas oni drugi shvataju. I to je bitno. Može biti namirisano to pismo, može biti sjajno, krasnopisom napisano, ali ako onaj ko to čita, onaj ko nas sluša, onaj ko nas gleda, ne shvata šta je poenta, šta smo mi time hteli da kažemo, ako to dekodiranje ne ide kako treba, onda džabe. Budite ljubazni, sedite, ima stolica ovde, neprijatno mi je da gledam kako stojite. Evo, imate ovde pored kamere. Smetnje u komunikaciji. Postoje silne prepreke u komuniciranju. Prva stvar je, mi imamo, između ostalog, u životinskom mozgu svom, imamo sa obe strane, onako ko slušalice, one stereo, imamo amigdale, to su centri straha. Trema je forma straha. Međutim, istovremeno, taj strah je energija. Zato imamo konstruktivne i destruktivne treme. Imamo treme koje nam pomažu da govorimo glasnije, jasnije, i neke treme koje nas vežu misli i jezik, pa bude zbunite zavesu, spustio sam se i tako dalje. Zatim, loša priprema. Evo tu živ stvor koji je proveo svoj radni vek na daskama koje život znače. Najveće improvizacije su proizvod najvećih priprema, ponavljanja i tako dalje. Gledaj se Radovana trećeg, kad Zoran krene, on mene pita šta sam čitao. Bio član biblioteke godinu dana, ono, vjeriže. I sad ide priča, 22 minuta priča. I onda kaže, kako ga krenulo, vraga ga krenulo, koliko je on to vežbao u srpskoj kafani, ne možete ni zamisliti. Zatim neadekvatna atmosfera. Jednog prijatelja sam spremao za javni nastup i onda smo napravili de facto skeč. Publika nije znala. On je izašao u tamnom odelu, u crnoj majici i rekao, veoma mi je žao, ali upravo sam dobio vest iz Argentine da mi je umrla tetka koju sam veoma voleo. Jedan put vidite spuvan auditorijum skroz, ja? I odjedan put skida on to sa sebe, ja? Pušta muziku, krene. Sad nikom nije jasno šta se dešava. On kaže, ljudi moji, baba imala 98 godina. Sve što je imala meni ostavila, ja sam milioner. I odjedan put imate sasvim ono hladno vruće varijantu i tako dalje. Zatim, fizičke prepreke. Gledajte malo razni svet za raznim govornicama, pa se ono kriju ko miševi iza govornice ili ono kad zgrabi, gledajte, zglobovi mu pobele, ono kad zgrabi govornicu, jel da? Zatim, varijante, ne znam, odvlakača pažnje, dekolte, dubok, ne znaš da li ima maljave grudi ili dubok dekolte. Onda, ono, ide Mile lajkovačkom prugom, drži ruke u džepovima čime se igra, jel da? Znate to nagradno pitanje? Igra se životom, gospođo, možda iđe voz da ga zgazi, no dobro. Zatim, gubitak fokusa, to se dešava. Da li sam došao, da li sam pošao, to vam se dešava i kad pričate, ode misao. Hju, proleti, ko kometa, jer sam isključila šporet, sam zaključio kola, sam platio parking i ode misao negde. Ono trenutka kada vratimo pogled, kad fokusiramo pogled, vrati nam se i misao. Jedino što to treba iskusiti, pa onda u to verovati i kada to budeš tako činio, neće imati problema sa fokusom i tako dalje i tako dalje. Ok, da vidimo sada kako to naše štimavanje, kako ta energija može da nas digne, poput te priče o argentinskoj tetki, ili da nas potopi. Evo, uspeli smo da nađemo, odnosno koleginica je našla jednog savremenog ukrajinskog autora i sada ja samo molio da i vi doprinesete haosu kada krene ovo, pošto odmah da prolupamo, svi ćemo vidjeti da kad do sad nismo poludeli, nismo normalni. Molim te, ti kreni da lupetaš, molim te, ti nam nešto priča i usput ja ću već nešto smisliti i da vidite u kakvom de facto okruženju mi živimo, gde su te energije izmešane i gde posledično mi sve sem možemo da se fokusiramo na sebe. Izvolite. Pričaj nešto. Voz za Kruševac kreće u 20:10. Pazi, ovo se neko trudio da kontroluje. Voz za Kruševac kreće u 20:20. Šta je ovo, šta je ovo? Brzo, ajte, brzo napolje, vidiš da se nešto dešava, neprijatno! Lala! Šta se kriješ, Verice? Vera Hoffman je kriva za odabir ovoga, pošto ovaj stvor ovde, virtuoz, je njen đak, inače profesorka. U varijanti u kojoj demonstrirao sam vam kako izgleda jedan prosječan naš dan. Ustaneš i dočekate, umesto prognoze vremena, dočekate crna hronika. Otvoriš novine, dočekate aktuelni izveštaj ko je koga, šta i tako dalje u zadruzi i tako krene dan. E, ja ću vas danas malo vratiti na to da se štimate na drugačiji način, kroz intrapersonalnu komunikaciju. Komunikacija sa samim sobom. Zašto? Pa evo da shvatimo suštinu. Ne znam da li je neko od vas gledao, listao knjige Poruka vode, ali da napravim jedan mali iskorak. Mi smo gro tela našeg voda. Mi smo razne varijante rastvora. Čitajte šta je Tesla radio i šta je o tome govorio, imaćete jedan aspekt. Gledajte religiozno, gledajte ateistički, sve je ista planina na koju se penjemo s raznih strana. Kada bi ti rastvori u nama funkcionisali na pH 7,4, naš hardver bi izdržao 130 godina. Pod uslovom da nas ne udari autobus, živjeli bismo 130 godina. Međutim, to se ne dešava zato što smo mi stalno nešto kiseli. U stresu smo, pa će biti i ozbiljnih predavanja i nekih radionica koje ću držati na tu temu. Međutim, onog trenutka kada taj nivo vode u nama se promeni ili se promeni struktura vode u nama, suštinski svi mi menjamo. Bilo kao rezonatorske kutije univerzuma, bilo kao neko ko u tom svom ispoljavanju gubi određene performanse ili ih menja. Poruka vode. Te knjige su prevedene na naš jezik. Japanci su radili eksperiment gde su puštali raznu muziku, razne zvukove vodi. I evo sad pogledajte primer. Heavy metal muzika i voda na minus 30 ne može da se kristalizuje, odnosno ne može da oformi led. Iako voda, znate da je vrlo specifična, ona u tečnom stanju ima kristalnu rešetku. Postoji samo 9 vrsta biološki upotrebljive vode. Nažalost, to većina ljudi ne zna. Ali opet, s druge strane, evo vam odgovora zašto, kaže, dete mi malo nešto slabije uči. Kaže, teško pamti, brzo zaboravlja. A dete ode u 11, ode u diskoteku, nabije glavu u zvučnik i do 5 ujutru dobija po hipotalambasu. Dumbe, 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 dumbe i tako dalje. Zatim pogledajte, u pisanoj varijanti ovde na ovoj fijoli, na ovoj flašici je pisalo muka mi od tebe ubiću te. Pogledajte sirotu vodu. Pogledajte kako izgleda u varijanti Beethovenove pastorale. Ta ista voda. Pogledajte kako izgleda napisanu poruku, pri čemu čak posle nije bilo važno na kom je jeziku poruka. Hajde da to uradimo zajedno. U varijanti u kojoj hvala, pogledajte lepote. Izvinite, molim, hoćete biti tako ljubazni da ponovite, nisam vas baš najbolje razumeo. Pa što? To je gubitak vremena. Jednostavnije je on. Da vidimo tu lepotu. Ajmo da nam pomogneš da formiramo tu našu kanticu na jedan lep način, posle onog haosa. Ne znam da li je mesečina naokolo, odnosno napolju, ali nema veze sa ovim globalističkim Holovinom. Hvala. Svaka komunikacija počinje i završava sa komunikacijom sa samim sobom. nažalost, zaglušeni spoljnim impulsima, podražajima, slepi i gluvi na komunikaciju koja se stalno dešava u nama i to se dešava 10 puta brže nego što uopšte možemo da artikulišemo, da izgovorimo nešto, u uslovima u kojima preko 90.000 odluka donosimo svaki dan. Je li to da ću stati na ovu nogu ili na ovu, da ću držati ruku ovako ili ovako, je odluka svesna ili nesvesna. Taj komunikacijski proces zatvara krug gde sam ja i pošiljalac i primalac. To je komunikacija sa samim sobom. To je taj small talk. To je ono kada kažeš sebi stani, kada kažeš sebi ne lupetaj, kada kažeš sebi razmisli, kada kažeš sebi saslušaj. U varijanti u kojoj može biti naravno i specifična. Uživam u tom što radim, prijami, vidi kako lepi ljudi, baš je divno veče i tako dalje. I naravno ta procesna koja može biti relaksirajuća, u antistresu ću vas učiti kako da se opustite, kako da sebi komandujete, jer naš kokpit je ovde, između naših ušiju. Taj small talk ili razgovor sa samim sobom je osnova psiholingvistike. Nažalost, u našem jeziku postoji jedva nekih 300-ak imenica koje same po sebi, kad bi stavili čoveka na detektor laži, same po sebi provociraju pozitivno raspoloženje. Zato je neuporedivo lakše biti negativan nego pozitivan. Da postaneš negativan ne treba ti ništa. Samo sedi, odrombolji se, zagledaj se u jednu tačku i posle 30 sekundi ćeš se setiti da je komšiji sa 6. sprata umro ujka u cvetu mladosti i tako dalje, pa ćeš se setiti ovog ili onog lošeg iskustva i sl. Da budeš pozitivan, moraš aktivno, unapred, da nađeš razlog, da se uhvatiš za nešto, da to nešto učiniš, da bude onaj zmaj koji ako ga držiš za konopac se šepuri, a ako ispustiš štrangu, pada. Neuroasocijativno kondicioniranje je u stvari primenjeno ono što smo u 7. razredu osnovne škole učili iz biologije, Pavlovljeve reflekse. Neuroasocijativno kondicioniranje je vežbanje sebe, stvaranje uslovnih refleksa na određeno ponašanje i određenu emociju, povezivanje. Sam trenirao neke diplomate, taj feel good state ili stanje osjećam se dobro, gde sa nekim pokretom koji ponavljaš i vezuješ to za neku emociju, vezuješ za neki ambijent, za neki trenutak, za neki doživljaj koji u tebi pobuđuje pozitivne emocije, je jedan od ključeva, jedan od varijanti kao ono, znate, u onim zvezdanim stazama, ono kad kaže energize, ono kad se kao šalju, transportuju se na drugo mesto, varijanta da se transponujem u drugo raspoloženje. I naravno, neurolingvalno programiranje, kao i svojevremeno kad je kod nas krenula Silvia Metoda, 1991. druge i tako dalje, kad su Ujovići krenuli to da rade, kad su prve knjige ovde, ona 3 prevedene, je ista priča. Neurolingvalno programiranje je samo, u stvari, komercijalizovana priča vezana za ozbiljnu nauku, psiholingvistiku, gde da bi nešto mogli da franšizirate i da plasirate dalje, onda morate to da upakujete i da ima početak, kraj, rep, da ima nivoje i tako dalje. Elem, fakat je da gro nas nosi, zahvaljujući negativnom razgovoru sa samim sobom, nosi ogromne terete kroz život, a samo zato što smo lenji. Najlenji organ u našem organizmu je mozak. Mozak je stvoren da sve što može automatizuje, svede na nivo navike, zato da bi se oslobodio za više nervne funkcije. Kod većine ljudi završava samo s onim prvim delom. Sve što može da bude šablon, sve što je navika pretoči u naviku, ali onda nosiš kilo mozga nepotrebno između ušiju. Zvuči vulgarno, ali je činjenica. Jer čovek koji je genijalac, čovek koji radi ne znam šta svašta, je u varijanti da koristi svega 10-12% mozga. Rađeni su eksperimenti gde čovek koji je u meditativnom stanju ima i do 700 puta više nervnih aktivnosti nego neko kada je hiperaktivni Nobelovac angažovana na projektu, ne znam kakvom, i tako dalje. Psiholingvistika, odnosno NLP, bazira na tri elementa. Bazira na reči, misli i osjećanjima. U uslovima u kojima te misli, one su takođe sačinjene od reči. Mi mislimo verbalno. Evo da zaćutimo malo, čućete svoje misli. Puno puta ćete čuti, neko kaže, svašta sam danas radio. Međutim, ako nisi uradio, nema beta endorfina. Nema onog hormona zbog koga kad nešto dobro uradiš, položiš ispit ili nešto, onda ti zenice ovakve. Ko kod Drogoša. Zato što nema beta endorfina u višku, troši se na sinapsama dopamin. Onda dopodne mrziš sebe, popodne čitav svet. Jer ti fali hormona ljubavi. Nema serotonina, nema hormona sreće i zato toliko seronja u nedostatku serotonina. I naravno, ono što preplavljuje sve nas koji ne radimo šestog tibetanca kad vežbamo jogu, jel da, tibetanskih, oni 5 tibetanaca, znate da postoji 6 čiji je zadatak da ugasi libido. To je ono što je vežbo Tesla. E sad mi koji to ne vežbamo, mi onda naravno da težimo osjećanjima koji provociraju oksitocini, a oksitocini su zaduženi za orgazmične senzacije. Zato imate kod uspešnih ljudi, kod velikih glumaca, glumica, umetnika i tako dalje, kad stanu pred ljude, naravno i političari i ostali, kad stanu i onda sve vreme tiltuju očima, znate, ono, dobiju orgazmične senzacije. No, dobro. U svakom slučaju, kad sam već spomenuo Teslu, nije bez razloga, Tesla je rekao, ako želite da razumete univerzum, onda razmišljajte o energiji, razmišljajte o frekvencama i razmišljajte o vibracijama. Ta osjećanja i raspoloženja, ona pokreću vibracije. I to je ona priča o energiji i o prenosnicima energije, bilo da su reči, verbalna, neverbalna komunikacija, muzika i tako dalje. I te vibracije mogu biti pozitivne i mogu biti negativne, pri čemu ako smo u negativnom okruženju, onda interferencija sa tim negativnim vibracijama čini i nas da rezoniramo negativno i otuda ono što babe nas uče, s kim si takav si. Pozitivne vibracije provociraju radost, ljubav, strast, samopouzdanje, ponos i tako dalje, a negativne su razočarenje, usamljenost, tuga. Zna neko šta je tuga? Zna da mi definiše tugu. Tako je, trajno, nepovratno gubimo, ali nešto što nam je bitno, nešto od čega nam je stalo. To je priča racionalizacije. Prebacite u levu hemisferu. Da li je to baš vredno da budeš tužan? Kaže, tako sam tužan, izgubio sam mobilni telefon, možeš misliti. Možda je to najbolje što ti se desilo u životu. Zatim, negativan stres. Rećete, kakav je pozitivan stres? Pa nije sve jedno. Nije sve jedno da li plačeš, da si pod stresom zato što ti se nešto ružno desilo, ili plačeš zato što ti je dete ili unuk donelo peticu iz škole sa kontrolnog. Pozitivan. Budite pozitivno stresirani. Neka vam suze vrcaju na sve strane od sreće i zadovoljstva. Ali ne od negativnog, ne od besa, ne od osjećaja povređenosti, nagnječenosti itd. Pozitivne i negativne emocije, molim vas, zapamtite, ne mogu istovremeno da okupiraju ljudski um. Ne može biti malo trudna. Ili si trudna ili nisi trudna. Kao malo smo se zaigrali pa sam malo trudna. Ne, ili jesi ili nisi. Prema tome, ili si pozitivan ili nisi pozitivan. I naravno, vaša je odgovornost. Odgovornost svako od nas da se pobrinemo zato da pozitivne emocije preovladavaju našem umu. Živimo u bipolarnom svetu. Pričao sam prošli put o tome. Sve je i Bog, i đavo, i dan, i noć, i jing, i jang, i vruće, i hladno, i tako dalje. Ali kako ćemo mi to videti je pitanje naše mudrosti, našeg opredeljenja. Neću da budem nesretan. E, za inat baš neću. Ali onda moraš biti dosledan. U protivnom, varijanta, u proseku sam zadovoljan, u proseku sam to, pa šta je to? Znate, statističku onu varijantu, neko jede kupus, neko meso, u proseku sarme. E, stigli smo sada do štimanja. Ako su to energije, ako su to vibracije, postavlja se pitanje, a kako mi da se naštimamo? Kako da taj haos pretvorimo u nešto čime mi upravljamo. To štimanje je upravo kroz tu komunikaciju sa samim sobom. Ima jedna voditeljka, služi većini za sprdačinu, pošto kažu da ima direktne veze sa Egiptom, kaže, tako nešto, kaže, stara ko piramida, izgleda ko mumija, nije ni bitno, ali zašto to pričam? Zato što... Dobro jutro, lepotice. Eto, vidiš, uze mi reč iz usta. Ali varijanta gde obraćanje sebi, komunikacija sa sobom u pozitivnom modu je štimanje. Mi kad smo se dogovarali za koleginicino učešće o večerašnjem ovom predavanju, prvo smo rekli čak da vidimo je li naštiman klavir. Džabe ti je, možeš biti virtuoz, ali ako instrument nije upotrebljiv džabe. To štimanje podrazumeva da sve što mi možemo poradimo da budemo u ravnoteži sa samim sobom. Da naša energetska polja maksimalno ispeglamo i maksimalno učinimo efikasnijim. To radimo afirmacijama. Afirmacije su jaki, pozitivni iskazi u sadašnjem vremenu, čiji je cilj da sebe naštimamo. Zamislite sada da vi hoćete da slušate, ne znam, koju radio stanicu, a da prepustite izbor talasne dužine slučajnosti. Nažalost, većina ljudi to tako radi. Moraš se naštimati. Moraš svoje prijemnike naštimati na nešto. Ako naštimaš negativno ili pustiš da negacija prevlada, onda kako izgleda dan? Ustaneš ujutro i kaže, jao, moram opet onog smora da gledam. Jao, šta radim s ovim krokodilom u krevetu? Jao, vidi kakvo je vreme. Jao, ovo, ono i tako dalje. Umesto da pozitivnim iskazima se naštimamo i svoje receptore naštimamo na pozitivitete, jer oni su svuda u nama. Znači, afirmacije se primenjuju u mislima ili glasno izgovaraju se pevuše. Danas mi je divan dan, divan dan, divan dan, baš sam danas sretan, ja trte mrte i to. I onda onaj ti tu kod Benakibe, kod Uvidek Sinhaze, jel da, kako su radovi, pa je suženo i to, onaj ti trubi, onaj kao, ajde majmune tera i to, a ti kaže, volim ja vas, divan dan i tako dalje. Pa nije sve jedno, nije sve jedno. Digni se u plus, budi hipomaničan, nema veze. Danas i tako gužu u ludnicama, manijake niko ne gleda. Budi hipomaničan, ali ako sa 70% u plusu padneš za 30, još uvek si u plusu. Onako kreneš, skocko se, ja ipak moram na posao, i ono golupčić, tras, overite, i propade ti dan. A onako si se našponovao pozitivno, hvala Bogu, krave ne lete, ideš dalje, sretan znak i tako dalje, i tako dalje. E da vidimo sad, na primer, kako bi to izgledalo, molim te, neku afirmaciju. Uživam u životu. Ja sam jedinstvena. Ja sam divno biće. Jer čujete pozadi? Ja zaslužujem samo najbolje. Radosna sam, živim u sadašnjem trenutku, uživam u životu, uživam u poslu koji radim, kreativna sam. Imam odlične odnose sa kolegama, svesna sam svojih vrlina, imam jaku intuiciju, volim sebe i razmišljam kao milioner. Jel vam to odgovara? Ok. A kada ste vi nagradili tog voljenog sebe? Ajde, nema veze sa islamom, ajde ovako, ruke, ajde. Slobodno, šta si se tu? Ruke ovako, ajde. Tako, brate mili. Zamisli, tako počneš dalje. Ljubi ga majka. Ljubi ga majka što je lep, vidi što je pametan, ja? Te afirmacije su koren zakona privlačenja. Danas ću samo malo, što kažu zapadni susedi, natuknuti priču sinhroniciteta, emocije i inteligencije, ali zakon privlačenja deluje na bazi onoga što osjećate. Prema tome, afirmacije moraju biti stvarno proizvod vaših osjećanja. Vi morate sebe dovesti afirmacijama, tim štimovanjem, u ta osjećanja. Afirmacije imaju smisla samo onda kada u njih verujete. Znači, ono kao, ja sam bogat čovjek. A poslije kaže, daj me. Dužan si je ružan na svakom čovjeku. Ja se odlično osjećam. Znaš, ono, uspeo sam da ga spustim sa 200 na 160, sa 90. Ja sam vitak. Paz da nisi, samo još 30 kila viška. E, zato postoji fora. Ja sam u toku. Ja sam u toku. Ili sam u pripremama za skidanje kila. Ne kažeš sebi prvi ponedeljak kad je prvi u mesecu, pa 1. januar, pa pod uslovom da nije bilo dobri sarmi za novu godinu, znači to ne kažeš. Ali mora biti realno. Znači moraju biti afirmacije izazovne, ali moraju biti realne. Kao što je glupo da kažeš ja to znam, ja umem. Za ono što ne znaš i ne umeš. Ali rešio sam, odlučio sam, naučit ću sve što je potrebno da to što ne umem, ne znam, da naučim da umem. Čovjek nema mogućnost autofokusa, tako da za razliku od ove kamere koja me fokusira kako god se pomerim, čovjek to ne može. Ono na što se fokusiramo i koliko se dugo i intenzivno fokusiramo isključivo zavisi od emocija. Isključivo od emocija i naravno od našeg iskustva. Otuda varijanta ko se, ne znam, koga zmija ujede, taj se i guštera plaši i tako dalje. Sve je stvar percepcije. Ovo je statična slika. Ali kad pogledate, gomila krstića vam se vrti. Ajde sad se opredelite za neki, pa se fokusirajte na taj konkretni i odjedanput ćete vidjeti da je stao. I dok god se na to fokusirate, on će da stoji. I onda se defokusiraš i onda. A to su vam sve opšti principi koji su ključevi razumevanja se. Ja stvarno sam u 5 pogledala i svi su stali. E sad kad je već spomenula, Sonja, da vam kažem. Žene su u prednosti nad nama muškarcima. To kad budemo pričali detaljno, verbalno, neverbalno komunikaciju. Žene mogu da komuniciraju na 5 kanala, mi samo na 3. I to kad se jako napnemo. U varijanti u kojoj žene pričaju jedna s drugom. Sve pričaju u glas, svaka zna i koji parfem ova ima na sebi i gde joj se razmazala šminka i gde joj je otpao laksa sa nokta i gde joj je flekica otišla na cipeli, sve zna. Zašto? Zato što te sinapse kod žena u tom žuljevitom telu koji spaja levu i desnu hemisferu su razvijenije nego kod nas. Šta da radimo? Mi volimo da se puvakamo, mi muški ovo ono, žene, više ih se rađa, duže žive, mnogo su u mnogim stvarima sposobniji od nas i tako dalje. Ali, naravno, sve je stvar percepcije. Gravitacija mediokriteta utiče na sve u životu, pa i na našu percepciju. Skloni smo da vidimo ono što većina vidi. A opet, da bi bili unikati u svom životu, moramo da imamo svoju vizuru. I onda imate varijantu šta vidim. Ako većina vidi babu, onda i ja vidim babu ovde. Ako većina vidi mladicu neku, onda vidim i ja. Ali onda dođe neko pa mi pokaže šta da gledam i onda kaže, ja vidi stvarno. Ne, naša percepcija je proizvod naše emocije i naravno našeg opredeljenja iskustveno, po inerciji ili svesnog. Ne dopustite drugima da vam zagade razgovor sa samim sobom. Nažalost, to se dešava stalno. Onaj haos maločas, to je bilo nepreterivanje, to je bila slika života i ambijenta u kome živim. Jer neko od vas ušao skoro u neki kafić. Šta je zajedničko za sve kafiće? Neki ekrani, jel tako, gde ne možete da čujete zvuk. Ne možete vi sad da čujete tamo reportera na utakmici ili vesti, ne. Vi čujete neku drugu muziku, jel tako? Isto kao što televizijski program kad gledate, jel da, 30 decibela je, jel 30 glasnije reklama kad je. A da. Tako i to. A znate zašto? Pa evo, samo što pričam o tome, probio me znoj. I onda šta? ili sediš i nesvesno zduvaš 3 piva, inače bi pod normalnim uslovima popio 1, ili se unervoziš, platiš nepopijeno i odeš, oslobodiš to za drugoga. Prosto to tako funkcioniše. Komunikacija je razmena energija. I otuda mi možemo na granici gde se materija pretače u energiju, energija u materiju, možemo komunikacijom, odnosno energijom da delujemo. Koliko puta večeras smo vas nasmejali ili rastužili? Koliko puta vas usmerili da o nečem razmišljate? Odem kod jednog prijatelja, on kaže, aj mi pomozi. Otvori fioku, izvadi uredno u poklon papir, zapakovano nešto. Raspakuje, a ono čipkasti donji veš. Stavi ga preko kreveta, stavi ga uz bluzu i haljinu. I s velikom ljubavlju ispod kreveta izvuče lakovane cipele. I kaže, eto, vidiš, nije stigla ni da obuče. Bar ću je u tome sahraniti. Gde su vam emocije? Gde su vam misli? Sam vas zakucao. Pa zašto? Zato što sam komunikacijom, sadržajem, načinom, patetikom i tako dalje učinio da to postane vaša trenutna realnost, da to vizualizujete i da pokrene lavinu vaših emocija. Ajde da vidimo kako ta energija deluje i da vidimo da nam bude zauvek jasno zašto danas svadbe izgledaju ko parastosi, dok ne krene muzika, dok ne krene po hipotalambasu i dok ne krene širi 2-1. Izvoli. Sad neki meni je rekao da ja danas ne smijem ništa da pričam. Pričaj slobodno. Pričaj. Treba da budem. Ops. Jako ste lepo podeljeni levo desno. Sad ćemo da komuniciramo zajedno. Ovdje ste došli da utivate i da nešto novo naučite. Znači, molim vas desna strana. Gde su vam sada misli o pogrebnoj opremi? Nema, brate, nema. A da smo napravili obrnuto, da smo prvo ovu vežbu napravili sa šećom, da vidite kako bi bio problem sa emocijama. Zato što bi otvorili desnu hemisferu u kojoj je ritam, zato što bi slike sada još dodatno generisale emocije i zakucali bi se, ne bi ozdu ujutru iščupali iz toga. Rekli smo, intrapersonalna komunikacija, komunikacija sa samim sobom je preduslov dobre komunikacije sa drugima. Ta komunikacija sa drugima se zove interpersonalna komunikacija i ona podrazumeva oblik naše socijalne interakcije, živimo sa ljudima, 75% stvari radimo zbog drugih. Zatim to je mreža veza među pojedincima, gde znate, pričao sam vam da u ljudskom rodu privlačnost ide između sličnosti ili težnja da se bude kao neko i naravno to je proces koji omogućava zajednički život ljudi, njihovu istoriju, kulturu i sve ostalo. Priprema ide kroz priču ja kao resurs, druga strana i empatija, a ta empatija, sposobnost da se isprojektujemo drugoga, da se isprojektujem u to kako je njemu i kako bi se ja osjećao na njegovom mestu, je naravno i osnova mnogo viših interakcija tipa etike. Ne radi drugome ono što ne želiš tebi da se radi i tako dalje. I onda tek koji je to predmet, koji je to sadržaj koji želim kroz taj komunikacijski proces da razmenim. Razlika između vaše vibracije i vibracije druge osobe je upravo ta, je jednaka otporu, odnosno negativnosti koju osjećamo. To je ona priča o energetskom vampirizmu. To je ona priča o našem slaganju ili neslaganju na blanko sa nekim bez obzira na razmenu sadržaja, na antipatijama ili simpatijama, zato što te naše vibracije, ako ne postignu unisonost, dolazi do potiranja. I to je ona priča gde ljudi kad upadnu u taj negativni kovit ne mogu da se izvuku, zato što onda divergencija, ta različitost ide još dalje. Komunikacijska kultura podrazumeva određene običaje, određene konvencije, o tome ćemo takođe pričati, a komunikacija je uslovljena i komunikacijskim zonama. Nije isto kako komuniciraš s nekim u intimnoj zoni, kako komuniciraš s nekim u socijalnoj zoni, kako komuniciraš javno, kako komuniciraš u svojoj spavaćoj sobi i tako dalje. I naravno kulturološka uslovljenost. Zamislite jednog dono arigato, konjićiva, Japanca, jel da, sve na note, sve na daljinu, jel da, i onda dođe Ivanice, molite. I onda jednog Ruju koji dođe, ono kad se rukuje, pa te prihvati ovde, znaš, da ne možeš da mu utekneš, ja, dok pusti ruku, pa onda ovde, ja, pa te uvati, pa ti zabaci jezik za jedno uvo, za drugo uvo i onda te poljubi usta, ja. Prema tome i ta kulturološka uslovljenost je to. Svojevremeno, neka je bila žurka, neki šejk, neki posao i to. I jedan moj, da kažem, ortak, radili smo 4,5 godine zajedno, onako mrtav, ladan, levom rukom pruži činicu domaćinu i ja kažem, bato, sad smo ga naderali. Kažem, što? Završio je Oxford. Pa jeste, ali nisu ovi njegovi s kalašnjikovima naokolo završili Oxford. Rukom kojom zapiraš zadnjicu i ni kjera ne hraniš se, pogotovo na tako javno mesto ne daje. Prema tome, ponašanje, norme i tako dalje takođe uslovljavaju naše ponašanje i veoma je bitno u tim komunikacijskim uslovima da to ne zaboravimo. Zato što mi smo multikulturalna, multikonfesionalna sredina i tekako je bitno imati taj refleks. A osnova toga je empatija. Projektovanje u drugoga, to kako bi se ja osjećao na njegovom mestu i tako dalje. Znači, kako se izboriti za svoja prava, a ne ugroziti tuđa. Znači, asertivno ponašanje ili pak pasivno ili aktivno. Naravno, globalizacija je donela puno tehnoloških veza i unapređenja. Sticajem okolnosti, astrikcija je učinila da imamo manje vremena, bez obzira na sva ta pomoćna sredstva. Sjetite se toga prve nedelje marta, kada je nedelja, svetska nedelja usporenog življenja. Držao sam neko predavanje studentariji svojoj i onda rekao, šta ću da im pričam? I onda sam analizirao kako je izgledao radni dan moga dete. U uslovima u kojima je imao u kancelariji onaj indukcioni telefon, preko centrale, veze i tako dalje. I sve je stigo da poradi, a sada u sva pomagala uvek nam fali par sati, isto kao što studentima uvek fali pred ispit par dana. A da bi mogli da se svemu tome prilagodimo, moramo da shvatimo da to koliko smo mi pametni, kolika nam je logička inteligencija, ne znači ništa, odnosno znači samo 10%. Uspešnost i pozicioniranost u životu je proizvod pre svega emocionalne inteligencije. A to je skup sposobnosti, to se vežba. Skup sposobnosti da prepoznamo, razumemo i kontrolišemo vlastite, ali i tuđe emocije. Nažalost, većina ljudi ide naokolo, kod ima se kirče zabijeno u to žuljevito telo. Pa ili je varijanta sve logično i sve računaljka, pa je ona priča nije salata skupa, nego si se ti curo loše udala, ili je ona druga varijanta, jel da, koga voljem voljem, kog ne voljem koljem. Emocionalna inteligencija u praktičnom smislu znači biti svestan svojih emocija i načina na koje utiču na naše ponašanje. Ako znaš da će nešto da te podigne, onda sebe dovedi u taj ambijent raspoloženju emociju da budeš najbolje što možeš biti. Ako znaš da će nešto da te utuče, da će nešto da ti promeni percepciju ili ponašanje, onda to izbegne. Čovek ima 3 mozga po vertikali i 2 po horizontali. Mi imamo 5 mozgova, samo toga nismo svesni. Postoji produžena moždina, postoji kičmena moždina, kao jedan deo sa vegetativnim centrima, onda postoji taj arhicefalon koji je životinjski mozak. Mi reagujemo kao životinje. Evo sada nešto tresne da pukne, svi bi ovako napravili kanđe od ruku, iako nemamo kanđe, svi se iskezili iako nemamo kljove, štrcnuli bi pljuvačku iako nemamo otrova, naježili bi se nakostrešili iako nemamo bodlje i imali bi impuls da bežimo, jer da, adrenalin bi nas poterao, bilo bi varijanta, ono što kaže narod, bešte noge posreću vas. Jel, treći deo, to je kora velikog mozga. Ta kora velikog mozga, a po horizontali, 2 mozga, levi i desni. U varijanti u kojoj se postavlja pitanje, pitali nekog mudraca, kaže, dobro, kaže, šta je važnije, razum ili osjećanja? Ta leva ili desna? On kaže, osjećanja su u razumu, razum je u osjećanjima. Pa kaže, dobro, ali šta je važnije? Pa kaže, kaži mi šta je važnije kod ptice, levo ili desno krilo? Pola mozga je ono što većina ljudi nosi naokolo, u jedinici vremena. Pola mozga. Nema sinergije, nema zajedničko dejstvanje mozga, samim tim nema emocionalne inteligencije. A emocionalna inteligencija je mera sposobnosti čoveka da se prilagođava stalno promenjivim unutrašnjim ili spoljašnjim okolnostima. Ta sinergija podrazumeva da se odzombimo tako što ćemo držati budnutu desnu hemisferu. U toj desnoj hemisferi se nalaze razne stvari, pa ajde da vidimo kako će to izgledati malo ritmom da nas odzombiraš. Pokušajte da nešto razmišljate u slikama. Zažmurite i probajte da vizualizujete nešto. Kad gosti u situaciji da treba nešto kreativno da mislite, prvo podvucite pod misli neki ritam. Ili se setite nečeg ritmičnog ili bukvalno pustite nešto što ima ritma. Zato što prva misao, prvi početak svega je nešto što dolazi iz naše duhovnosti i kreativnosti. Zato kažemo palo mi na pamet. Onda tek dolazi kako ću, što je pitanje intelekta. Većina ljudi ne zna šta će, a bavi se time kako ću. Ali to su opet neke procedure kojima delujemo na tu granicu, pravimo modele materializacije sveta. I ono što je Andrić rekao, ima mudrih ćutanja koje vrede više nego najmudrije reči. Tajna komunikacije, kad pitamo, dobro, koliko da traje? Meni se dopada to što je Churchill rekao, a nekako mi je asocirao na Merlinku, doduše ne ovde nad nad podzemnom železnicom, kaže, dovoljno dugo da pokrije temu i dovoljno kratko da bi bilo zanimljivo. Nadam se da vam je ovo bilo zanimljivo, pa u rekapitulaciji da to nešto sad svedemo u buket koji ćete poneti kući. Ja to zovem 10 zapovesti. Ne želim da asocirate na Mojsija, ali to je. Obraćaj se ljudima oko sebe. Mi smo zaboravili da komuniciramo. Dobar dan, komšija. Pa jeste, ali on mi nije odgovorio, pa šta? Dobar dan, on tebe u majčinu. Pa dobro. Ali to ne znači da ti njega treba u 3 i tako dalje. Zatim, smeši se ljudima oko sebe, oslovljavaj ljude imenom, uvek budi prijateljski raspoložen, budi srdačan, budi iskren, budi izdašan u pohvalama. Pohvale, to je ono što naša podsvest upija. Prema tome, 4 pokude, pa tek onda jedna, odnosno jedna pokuda, 4 pohvale. I naravno, budite spremni da pomognete, živite život pun humora, vidite u svemu pozitivitet. Nije uobičajeno, ali ja ću vam dati jedan domaći zadatak, odnosno dvodelnije. Prvo, da se čujete sa 3 prijatelja sa kojim se niste čuli duže od godinu dana. Da obnovite prijateljstvo, da uradite nešto što odlažete. To je kao što žene kažu, čim budem imala vremena spremit ću orman. I nikad nema vremena. I naravno, tokom sutrašnjeg dana obaviti komunikaciju koju zbog očekivane neprijatnosti već dugo izbegavate. Nešto što je neprijatno. Nekom se treba izviniti, nekom treba izjaviti saučešće, nekom se treba opravdati za nešto i tako dalje. Stvari imaju onakav izgled kakav im dade naša duša. Ja te molim da nam razgališ dušu na kraju, pre nego što pređemo na ono uobičajeno pitanja i komentare vaših 5 minuta. Tako da evo, u međuvremenu dok se koleginica sprema, da se ja zahvalim. Ti si tu se naradila, Boga mi, samo tako, ali želeo sam da ilustrujemo i to kako postoje i znakovi kao način komuniciranja, postoje i signali, postoje i razne veštačke varijante, čiji je zadatak opet sasvim drugi, koji je vezan za neke struke, koji je vezan za nekakva zatvorena društva i tako dalje, ali u svakom slučaju bit će prilike. Hvala ti, pa ćemo sarađivati, a sada molim muziku za kraj. Epilog ove priče je bolje razumeti išta nego razumeti pogrešno i u tom svetlu vaših 5 minuta po nečemu što već institucionalizujemo, što bi Josip Broz rekao, što je postalo tradicija. Jezda je prvi put, ali nema. U svakom slučaju, tradicionalno vaših 5 minuta, izvolite vi.